Nelagodnost drugih Urošev je princip, igra strasti i razuma bez konačnog ishoda. Namjerno provocira poraz, a cinizmom truje svaki ovozemaljski trijumf, ako se može reći da on još postoji. Uroš Tošković, posljednji pobunjenik. Ovako je između ostalog magistar Milun Lutovac, upravnik Barske galerije, opisao velikog umjetnika, čiji su djelo i zapisi relevantnih likovnih kritičara sabrani u monografiji Uroš Tošković, buntovnik garavog lica i čiste duše. Nakon premijernog predstavljanja na sajmu knjige u Beogradu, ovo je njeno prvo promovisanje u Crnoj Gori, upravo u Baru, gradu koji je Uroš posljednjih 20 godina odabrao za svoje stanište i gradu koji je, zahvaljujući zalaganju historičarke umjetnosti Anastazije Miranović, pripao vrijedan legat od 68 Uroševih crteža iz kolekcije Momčila Todorovića. Mislim da je zaista ovo za sada kapitalno djelo kad je u pitanju njegova umjetnost. Da možemo reći o njegovoj umjetnosti koja dovoljno intrigira, isto kao i sam njegov život, stav, pojava, razmišljanja. Pa Uroš Tošković je hodajuća umjetnost, ako mogu tako da kažem. Crtež je njegova samoodbrana i njegova samorealizacija, zapravo njegov svijet u koji se on zatvorio i u tom svijetu samodovoljnosti on se zapravo igra. Igra taj dance macabre ili ple smrti i smrt je nešto što je stalno prisutno u Uroševom životu i dijelu. Monografiju je izdala Radionica duše, umjetničko preduzeće poznatog kolekcionara Momčila Todorovića. Multimedijna monografija u kojoj ima nekde oko 2,5 sata materijala, mišljenja naših kritičara, svjetskih kritičara, također filmovi neki rani, dalje monografija je u formi crteža izražena na najbolji mogući način i ona bi sastavni deo monografije u formi knjige. Urošev jezik je jezik buke i bijesa, a njegov život njegova umjetnost, ističe Lutovac. Ja stalno kažem da sloboda ima svoju cijenu. Ovdje se govori o jednom umjetniku koji je žrtvovao sve upravo za tu slobodu. I možda je najjača stvar u ovoj kompletnoj priči ne samo djelo, nego i ono što je on dao za to djelo. Znači, on praktično umjetnost živi. Uroševa vječita igra sa životom, a više sa smrću, potvrđena je i u njegovim riječima. Kada stvaraš, moraš biti na ivici samoubistva. Svi misle da je slikarstvo šaranje. Ne dao Bog da iko, mogu da kažem, izuzev mene, po Bogu vjeran onome što jedino valja na zemlji. Naš duhovni brod koji pomaže drugima da ne nestanu na okeanima. Monografija Urošu Toškoviću štampana je uz podršku Ministarstva kulture Srbije i Crne Gore, a Pošta Srbije izdala je u čast velikog umjetnika i markicu sa njegovim likom. Ljubiša Mančić, akademski vajar, autor je bar reljefa posvećenog Urošu Toškoviću.